Dragi kolege, dragi gosti, hvala vam što ste došli na današnju konferenciju za novinare koju organiziramo povodom Lila tjedna, tjedna ženskog zdravlja. Organizator su udruga, odnosno portal Nismo same i zbor novinara zdravstvenih i medicinskih Hrvatskog novinarskog društva kojima jako zahvaljujem na suorganizaciji ovog događaja. Ja sam Ivana Kalođera, dugogodišnja novinarka, znači vaša kolegica. Prije 2 godine dijagnosticiran mi je rak dojke. Vodila sam redovito brigu o svom zdravlju, išla sam redovito na kontrole i ono što želim ovim putem poručiti da upravo zbog tog razloga što sam redovito vodila brigu o zdravlju, sam danas ovdje. Da nisam, pitanje u kojem bi stadiju moj rak bio otkriven. Zato sam došla na ideju da organiziram Lila tjedan, tjedan ženskog zdravlja, kako bih poslala svim ženama poruku da moraju sebe staviti na prvo mjesto. Znači, slogan naše akcije je Budi sebi prva. Da nema tog razloga koji će biti važniji od toga da one posjete liječnika, da slušaju svoje tijelo, jer će nam tijelo najbolje poslati poruku kad se nešto u njemu događa. Znači, kad nešto osjete, neka ne odlažu to i kažu bit će bolje, ići ću za mjesec dana, sad nemam vremena. Ne, treba otići odmah liječniku. O zdravlju treba voditi brigu dok je čovjek zdrav. Izuzetna mi je čast što mogu danas predstaviti svoje goste, profesora doktora Stjepka Pleštinu, koji je pročelnik odjela za onkologiju KBC-a Zagreb, primarius doktor Višnju Matković, koja je voditeljica odjela za radioterapiju i kemoterapiju iz tog onkološkog odjela, zatim gospođu Dinku Nakić, koja je pomoćnica ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i vodi ovaj nacionalni program poziva za rano otkrivanje raka vrata maternice, i svoje specijalne gošće, gospođu Zrinku Ulovec, koja se liječila i izliječila od raka jajnika, i gospođu mladu Vinku Novak, koja nam je stigla čak dalekog Međimurja, koja je još uvijek u procesu liječenja, koja će vam, znači, reći par riječi o svojoj bolesti. Želim upozoriti također, znači, da u Hrvatskoj svaki mjesec 90 žena umire od raka dojke, njih 250 svaki mjesec oboli. Jednako tako od raka jajnika svake godine oboli oko 450 žena, a njih oko 350 umire, i također rak vrata maternice, oko kojeg postoji puno stigme, je vrlo ubojit, znači svaki treći dan od te bolesti umire jedna žena. Ja imam malo problema s kemobrainom, pa se malo gubim. Prvo bih htjela pozvati profesora Pleštinu da vam se on obrati i kaže nešto o tome koliko je važno voditi brigu o zdravlju. Hvala lijepo, sve vas pozdravljam. Drago mi je da evo još jedan put imamo priliku naći se i razgovarati o zloćudnim bolestima, jer ukoliko mislimo dobiti borbu sa rakom, onda zaista svi zajedno moramo na tome raditi. Borba protiv zloćudnih bolesti, dakle, nije odgovornost samo ministra ili HZZO-a ili samo zdravstvenih profesionalaca, već doista svih nas. Znamo, svjedoci smo da svugdje u svijetu raste pojavnost zloćudnih bolesti, ali istodobno smo svjedoci da u najrazvijenijim zemljama i usprkos toga pada smrtnost od zloćudnih bolesti. U Hrvatskoj, nažalost, nije taj slučaj. Naravno, neko bi odmah pomislio, aha, mi loše liječimo, zdravstveni sustav nam je loš, ali to bi bilo neoprezno i prenaglo zaključiti
puno je razloga tome, među inim i činjenica da kasno otkrivamo tumore, dakle u stadiju koji je bitno lošije prognoze svugdje u svijetu. Dakle, u metastatskoj fazi, primjerice rak dojke, je i nadalje neizlječiva bolest. To naravno ne znači da se ne treba liječiti, jer smo uspjeli postići suvremenim terapijskim mogućnostima dugogodišnje preživljenje. Ono što isto tako treba znati, to je da u Hrvatskoj dominiraju tumori koji imaju u startu lošiju prognozu. Da ne govorimo samo o ženama, spomenut ću i muškarce, dok ne znam, u Sjedinjenim Američkim Državama vodeći tumor je rak prostate, u Hrvatskoj je to rak bronha. Potpuno neusporediva prognoza dvaju bolesti. Dakle, i tu je razlog zašto je u Hrvatskoj smrtnost visoka. Kako napreduje znanost, tako otkrivamo sve više rizičnih čimbenika, sve više upoznajemo na koji način normalna stanica se pretvara u zločudnu. To nam s jedne strane otvara mogućnosti boljega liječenja, ali s druge pak strane i mogućnosti prevencije i prepoznavanja skupina koje su najvišega rizika. Zašto to spominjem? Zbog toga što upravo ranim otkrivanjem možemo bitno promijeniti prognozu. Dakle, uzmimo rak dojke, u ranom stadiju bolest je izlječiva preko 90% bolesnica, što je potpuno neusporedivo sa recimo 5-godišnjim preživljenjem koje možemo očekivati u njih 20%. Dakle, tu jako ovisi. Ja uvijek kažem, pa me nekada i krivo shvate, da biti žena i imati rak dojke je privilegija. Privilegija ne u odnosu na muškarce, nego u odnosu na žene sa drugim tumorima. I to je dobro. I to je pokazatelj kako treba raditi. O raku dojke se govori već godinama. Popularizira se borba protiv raka dojke. Napravljena je do sada u Hrvatskoj najuspješnija kampanja ranog otkrivanja. Uzmimo, i tu rezultati nisu savršeni, ali i opet 60% ili više posto se žena iz ciljane najrizičnije skupine odazove mamografiji. Ako to usporedimo primjerice sa ispod 20% u raku debelog crijeva, od kojih isto žene oboljevaju, to je u žena drugi tumor po učestalosti, tamo je niti 20%. Zašto? Pa zato što se puno manje radilo na edukaciji, puno manje se radilo na popularizaciji toga i na objašnjavanju zbog čega je to u interesu svakog od nas. Ne u interesu ministra ili direktora HZZO-a, nego od svakog od nas. Svaka akcija može uspjeti jedino ako ima odziv. A da bi imala odziv, svako treba prepoznati svoj interes u tome. Jer inače je to mrtvo slovo na papiru bez ikakvog efekta. Naravno da rano otkrivanje tumora ima smisla samo ako mu slijedi pravovremeno i optimalno liječenje. Inače, opet ne znači ništa. Mi moramo, dakle, napraviti jedan sveobuhvatni plan koji će obuhvatiti sve. Od prevencije, ranog otkrivanja, pravovremenog i optimalnog liječenja, od rane faze pa sve do, nažalost, nekada očekivane završne faze bolesti. Tek tako možemo očekivati rezultat i to ne odmah. Dakle, krajnji čas je da se nešto poduzme i upravo je rak dojke primjer kako treba raditi i sa drugim tumorima. Ja zahvaljujem i udrugama koje imaju ogromnu ulogu u tome i medijima, jer samo tako, ako se prodre do svakog čovjeka, možemo očekivati neki uspjeh. Do tad mi, liječnici, sami nećemo uspjeti obrnuti ovaj nepovoljni trend sve veće smrtnosti u Hrvatskoj. Hvala lijepo. Hvala puno profesoru Pleštini. Ja sad lijepo molim gospođu Zrinku Ulovec da vam se obrati kratko. Poslije ćete moći, ako neko želi više, uzeti izjavu. Zovem se Zrinka Ulovec. Obolila sam od karcinoma jajnika prije 2 godine. 7.7.2014. je moj datum D kad sam saznala koliki su mi bili markeri. I to nakon pregleda kolor doplerom na koji me uputio moj ginekolog kod kojeg sam došla na redoviti godišnji pregled. Reagiralo se izuzetno brzo, došla sam u Petrovu, ušla u protokol. Primarius Matković je moja onkologica. Prošla sam 2,5 godine, dobro sam, apsolutno sve u redu. Idem redovito na kontrole i to je to. Ono što je, rekla bih, problem, iako je između moje 2 kontrole ginekološke prošlo točno 1 godinu dana, moj karcinom se počeo raditi točno nakon te prethodne kontrole.
i za tih godinu dana između došao do trećeg stadija. Da sam bila imalo nemarna, kao što mnogo žena jest, bojim se da bi vrlo brzo završio i u tom četvrtom stadiju u kojem mi zapravo više ne bi bilo pomoći, gotovo sigurno. Eto. Hvala puno, gospođi Zrinke. Evo, kažem, posle ćete joj moći pitati više ko želi. A sada vam lijepo molim profesoricu Višnju Matković, primarius Višnju Matković, da vam ona isto tako pošalje poruku koliko je važno voditi brigu o zdravlju. Dobar dan. Prvo pozdrav mojoj bolesnici i koja je sad više nije samo u kontrolama i naravno svim ostalim bolesnicama koje su ovdje prisutne. Ja se za razliku od profesora Pleštine bavim zapravo samo ginekološkim tumorima. Ja sam onkolog, dakle ne radim preventivne preglede i nažalost kod mene dolaze bolesnice nakon operacije ili nakon ginekološkog pregleda kada se nađu uznapredovali proces koji nažalost vrlo često nije operacija, pa ga mi tretiramo kemoterapijom ili zračenjem. U ginekološkoj onkologiji u zadnjih 2-3 godine napravljeni su veliki pomaci, barem što se tiče liječenja, zato što su se uveli neki novi lijekovi koji pokušavaju i koji su zapravo polučili dobre rezultate. Nažalost, kad je gospođa Zrinka oboljela, tada još nismo imali te lijekove, vjerojatno bi ona bila kandidat za jedan od tih lijekova. No međutim, ono što je problem je naravno rak jajnika za kojega preventive nema. Nažalost, ne možemo ništa napraviti da bismo ga otkrili u ranoj fazi bolesti. Dakle, ne možemo reći treba raditi pregled svakih 6 mjeseci, godinu dana. No međutim, kako god to krenemo, što se tiče ginekoloških tumora, pregledi bi trebali biti redoviti barem jednom godišnje, ali ti pregledi vrlo često, posebno kod organa tipa maternice i jajnika, ne bi smjeli biti samo običan ginekološki pregled, dakle pregled sa spekulima, što mi kažemo, nego bi trebali biti nadopunjeni ultrazvukom, što se kod naše bolesnice zapravo jedino na taj način pokazalo da se nešto dešava. Dakle, što se jajnika tiče, nije dovoljan običan ginekološki pregled, trebao bi uvijek biti nadopunjen ultrazvukom i to po mogućnosti color dopplerom, dakle ultrazvukom koji zapravo pokazuje protoke. No međutim, danas je puno veći problem kojim je krenulo, ako to je rak vrata maternice, koji u ovom trenutku je zapravo takozvana preventabilna bolest, dakle bolest koju mi možemo ne samo otkriti u ranoj fazi zato što je lako dostupan organ pregledu, dakle imamo papa obrisa kojim vrlo rano možemo otkriti promjene na vratu maternice i biti djelotvorni, dakle spriječi da se bolest uzme i pređe u uznapredovale stadije. Imamo isto tako i cjepivo, jer znamo da je rak vrata maternice vrlo često povezan sa HPV infekcijom, što je dokazano svugdje u svijetu, svi to znamo. I mislim da je šteta da se na toj bolesti ne radi i ne priča još više i da se zapravo naše mlade i zakraj žene na kraju generativne dobi upozna sa takvim mogućnostima, jer na taj način zapravo imamo veliku šansu da jednu stvarno zločestu bolest dovedemo u stadij kad možemo i dobro kontrolirati, kada da bude mogućnosti da otkrijemo u ranim fazama, kada je operativni zahvat dovoljan, kada ne treba dalje ići sa kemoterapijom, ne treba ići sa zračenjem, i mislim da je to zapravo cilj i na kraju krajeva ovog programa probira, koji nažalost kod nas ne funkcionira onako kako bi trebao i svugdje u svijetu, odnosno u razvijenim zemljama, ne baš svugdje, nemojte me krivo shvatiti, ali u razvijenim zemljama nam dobro funkcionira, baš zato da se zapravo bolest vede maksimalnu kontrolu. Ostali tumori osim vrata maternice i jajnika najčešće je zapravo rak tijela maternice, koji na sreću se otkriva u ranim fazama bolesti. Zašto? Zato što je to bolest koja se najčešće javlja u menopauzi. Prvi znak je krvarenje u postmenopauzi i dakle žene stvarno dođu kad primijete to krvarenje, tako da je ta bolest koja se otkriva u ranoj fazi bolesti, on ne predstavlja veliki problem kao što je to rak jajnika ili rak vrata maternice. Ostala dva tumora
mentora, rodnice i stidnice su izuzetno rijetki i zapravo isto treba na njih obratiti pažnju, zapravo da obrate primarni ginekolozi pažnju, ali obzirom da su rijetki nisu toliko značajni, nije visoka smrtnost, tako da ova tri tumora, ali prvenstveno rak vrata maternice i rak jajnika treba biti u fokusu zapravo našeg i kontrola i preventivnih pregleda, a naravno i samog liječenja, jer nažalost ima visoku smrtnost. Hvala lijepa, primarius Matković. Sad bi lijepo molila gospođu Dinku Nakić. Ona će vam reći kako teče odaziv građana na ove pozive. Izvolite. Ovako, mi imamo tri nacionalna programa. Nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke, gdje nam je odaziv negdje oko 60%. Taj program je najranije i krenuo, već 2006. godine. Da li možemo biti zadovoljni s tim odazivom? Pa mi moramo bolje. Moramo bolje ako hoćemo da snizimo smrtnost. Isto tako, sljedeći koji je krenuo, to je rak debelog crijeva, 2008. Tu je odaziv najniži, ja mislim, u regiji, ispod 20%. Ja vas zovem, novinare, da nam se pridružite 27.5. na akciji Dan Irisa, ali isto tako bih vas zamoljala da što više o tome pišete i da što više o tome govorite. Sljedeći je krenuo rak vrata maternice 2012. Međutim, tu je epidemiološka situacija nešto povoljnija nego kod ova dva raka. Zašto? Zato što smo imali dobar oportunistički program i edukacija je žena na zadovoljavajućoj razini. Odaziv, isto ne možemo s njim biti zadovoljni. Treba i dalje raditi na edukaciji žena. Ono što imamo, imamo cjepivo protiv HPV-a. Odazivu me nemojte pitati, to je nešto sramotno. Okruženje oko nas, jedna Slovenija, jedna Makedonija, imaju odaziv na cijepljenje oko 60%, mi smo ispod 10%. A to je cjepivo koje, kamo sreće da imamo tako cjepivo za ostale malignome, on smanjuje rizik za 70%. I žalosno je da je država osigurala sredstva, a da roditelji zbog neupućenosti jednostavno ne daju svoju djecu da se cijepe. Ono što bih htjela naglasiti, žene ponekad misle da kad su napravile papa test da je to dovoljno. Ja bih naglasila još jedan put, nije dovoljno napraviti samo papa test, treba napraviti kompletni ginekološki pregled sa ultrazvukom. Jer papa test je test samo na, on samo može otkriti promjene ili ponekad vrlo rijetko i dijagnosticirati rak vrata maternice. Isto tako bi naglasila, ako cijepite svoju djevojčicu, to ne znači da ne treba ići na preventivne preglede, jer je štitimo samo od 4, 9 ili 2 tipa HPV virusa. Ona i dalje mora ići na preventivne preglede, ali je rizik da oboli manji. Znači, na raspolaganju imamo. Zašto se žene ne odazivaju? Pa jedan od najčešćih razloga je, koji smo dobili u istraživanju, da nemaju vremena, da nemaju simptome, pa misle da se to dešava nekom drugom. I ono što pomalo zabrinjava je, to je nekakvo neugodno iskustvo. Kad gledate, otići kod ginekologa i napraviti papa test, on kratko traje. Obično ne boli i stvarno može spasiti život. Ja s ovog mjesta, uglavnom se sve žene tu, pozivam da odete kod tog ginekologa, da napravite taj papa test, pogotovo ako niste bile dvije godine i više. Koje žene obično ne idu na papa test? Po reproduktivnom razdoblju, znači kad je u pitanju kontracepcija, trudnoća, tu žene idu kod ginekologa. Obično žene iznad 45. 50. one su te koje zanemaruju svoje zdravlje. I upravo među tim ženama koje ne idu redovito na ginekološke preglede nalazimo karcinome. I upravo su te žene
koje su među onima koje su umrle. Danas gotovo ni jedna žena ne bi trebala umrijeti od raka vrata maternice. I to bi trebalo tako biti. A to se ne bi desilo da te žene idu na pregled. Ponavljam, odazovite se. I to je jedini način da to možemo spriječiti. Rak debelog crijeva, to je poseban problem. Tu se mogu odazvati i muškarci i žene. Žene se nešto više odazivaju, ali ne dovoljno. To je isto tako preventabilni rak. Možemo ga otkriti u stadiju polipa. Maknemo polip, mi smo osobu izliječili. Znači, dva preventabilna raka. Imamo nacionalne programe, a s mortalitetom se uopće ne možemo pohvaliti. Da smo drugi u Europi od umiranja od raka debelog crijeva, ja mislim da je to sramotno kad država ulaže u nacionalne programe. Hvala gospođi Dinki Nakić. Sada lijepo molim našu Vinku Novak, koja nam je stigla iz Međimurja čak, vlakom. Ona je još uvijek u procesu liječenja, što je veliki, nadam se da je. Neće biti napor, ali puno je puno hvala što je došla ovdje i pridružila nam se. Evo, ona će nam se ukratko obratiti, ja kažem, poslije ćete moći još razgovarati ako želite s njom. Svoli Vinka. Lijepi pozdrav svima, ja sam Vinka Novak, imam 33 godine i dolazim iz Kotorive, to je jedno malo mjesto u Međimurju. Eto, još uvijek sam u borbi sa mojim karcinomom od 10. mjeseca prošle godine. I ja sam samo pregledom otkrila svoju kvržicu na dojci. Taj dan je bio meni, ok, našla sam si kvržicu i šta sad dalje. Mi smo iz malog sela i to je kod nas sve se radi usporeno, nema tu tempo i dinamika. Čak ni doktorica nije bila previše zabrinuta, ali nešto me je tjeralo dalje i mislila sam se i moj baka i tata imali su karcinom, idem ja dalje. Reagirala sam isti tren, a sad vidim i to je još bilo relativno kasno. Zato sam i došla danas ovdje da apeliram na mlade žene, jer godine stvarno nisu važne što se tiče naše bolesti. I ako pomognemo jednoj, dvije, ako se odazovu dvije ili tri, puno smo napravili. Zato stvarno moja borba je jako teška i traje će još jedno vrijeme. Mislim da je dobar poticaj svakome da se odazove na pregled, da ide dalje, da brine o sebi. Žena mora sebi biti na prvom mjestu i to je najbitnije. U ovoj mojoj borbi puno mi pomaže i suprug. Pitali su me tu što velite za muškarce, kako oni mogu doprinijeti. Eto, mogu. Ja sam čak bila stala jedan čas i mislila sam si, pa dobro, kaj se ta kvržica, pa nije to ništa strašno, možda ovo, možda ono, ali ne. Suprug je rekao, ma kaj je s tobom Vinka, idemo odmah na pregled, idemo odmah na ultrazvuk, idemo odmah dalje. Eto, da sam tu stala, ne znam gdje bi bila danas. Krenula sam odmah dalje i danas hodam po selu i vičem, jesi ti bila na pregledu. Možda me svi gledaju malo, ovo je luda, ova nije normalna, ali ja se time bolje osjećam. Vjerujem da sam potakla sigurno još nekoliko žena da se odazovu pregledu i da brinu same o sebi, što je vrlo bitno. Ja imam doma dvije male djevojčice i doktori mi svi gledaju u čudu. Vinka, vi znate, morate brinuti o njima. Znam, sad je i meni došla ta svijest. Pa ne znam, 33 godine imam, bila sam u naponu snage. Radili smo sve, to je bio tempo od jutra do večeri. Ne misli se čovjek da se to može dogoditi upravo tebi. Ali eto, može se. Može se i mlađim ženama, naravno, upoznala sam ih i mlađe od mene, zato ovim putem pozivamo sve na preglede, na samo preglede i žene, brinite same o sebi i budite sebi na prvom mjestu, kao što je naša Ivana veli, akcija je posvećena upravo tome. Hvala vam lijepa. Hvala puno Vinka, hvala puno svim gostima, a sad, dragi kolege, ako imate nekih pitanja, tu smo da odgovorimo na njih.
sve jasno. Dobro, hvala. Ja sam samo htjela reći da je ovo prva, nadam se, akcija. Ne, posljednja hoću reći. Nismo same. Kako sam došla na ideju da pokrenem tu stranicu, moj cilj i male ekipe ljudi koji rade sa mnom, da skinemo neke stigme, pa evo tako, nažalost, danas nismo uspjeli dobiti ni jednu ženu koja bi htjela javno progovoriti, koja boluje od raka vrata maternice. Mislim da je to isto također jedna stigma. Mislim da svi zajedno trebamo puno više raditi na promociji cijepljenja protiv HPV-a. Ja sam također majka djevojčice i moja se kćer cijepila, ali bila je jedna od dvoje djece u svom razredu koji su se cijepili. Također nešto o čemu se nije govorilo do sada, a to je nezaposlivost žena koje su oboljele od raka. Podaci pokazuju da su žene u Hrvatskoj 40% kad obole od raka teže zaposlive. Mnoge žene znam koje su na dugogodišnjem bolovanju zato što rade teške fizičke poslove, poslodavci nemaju za njih nimalo razumijevanja, ostaju masovno bez posla, teško se mogu zaposliti i nadam se, drage kolege, da ćete nas podržati u tim daljnjim kampanjama, da će to biti naše zapravo zajedničke kampanje na dobrobit svih. Hvala vam još jednom što ste se odazvali.